Pa prvo, dobro, ajde, je... recimo da će to predsjednik ekipa njegova riješiti. Pa to, naravno, kažem, sponzori. Druga stvar je vidjeti šta je sa Darijom. Dario ostaje... Puno će o Dariju. Da. Puno će o Dariju. Znači, ako ne ostaje, znači onda je tu jedna velika praznina koju ćemo morati pokušavati krpati sa drugim igračima. Ovo je, ako ostaje, onda je praktično sa ovim nekim kosturom, znači uz Darka Planinića na petici, i mislim da ona neće trebati puno, ali isto tako treba onda opet reći pitanje koliko će ta momčad ovaj... Znači, da li će ona jedan taj pobjednički mentalitet ostati u ekipi i onda ipak je puno, puno lakše igrati. Međutim, teško kažem, ne bi sad puno pričao imenima, nema tog previše na tržištu, mi smo skloni nekoj ideji, ajmo rađe igrati sa našim domaćim igračima, nekog istrpiti, isforsirati, nego da se opet stvara ekipa znači s Amerikancima upitne kvalitete, neću reći upitne kvalitete, međutim, da, on jednostavno ne osjeća pripadnost kao što osjeća pripadnost domaći igrači. Jasno. I isto tako po meni treba vidjeti stvarno ono, taj neki budžet za dogodine stvariti u realne okvire. Znači da ako je, ne znam, ako je 500.000 eura, neke 500.000 eura, ali da znamo na početku godine da možemo podijeliti 10 mjeseci za redom plaće.